Rijetke materijale, skupocjene predmete, umjetnička djela i drugo, Abdurrahman je nabavljao iz svih krajeva svijeta, bez obzira na troškove. U takve raritete spadale su i rijetke egzotične ptice, koje su krasile njegov veličanstveni ptičarnik, kako je to bilo tad u modi u Bagdadu za vrijeme Abbasija. Abbasijska umjetnost itekako je prisutna u lukovima s brojnim usjecima i zidnim ornamentima, u starom arapskom pismu i epigrafici. U ruševinama se našlo puno glazirane keramike mezopotamijskog porijekla s prikazima životinja, što je tipično za samarsku keramiku. Pod abasijskim utjecajem građeni su bazeni za uzimanje abdesta, a oni su bili ukrašeni motivima životinja. I radovi od slonovače pronađeni u Medinetu Zehri podsjećaju na umjetnost halifa iz Bagdada. Vizantija je u Medinetu Zehri zastupljena svojim majstorima za keramiku i mozaike, preko kojih su u arapsko-andaluzijsku umjetnost prodrli i kršćanski motivi. Tako palača predstavlja sintezu orientalnih i mediteranskih umjetničkih strujanja. Na osnovu ruševina može se naslutiti veličina i sjaj ceremonija i dvorskih prijema u ovoj odabranoj okolini. On, kao što sam rekao, počela je gradnja 936. godine. Njegova gradnja je trajala 40 godina i nije ga, dakle, gradnju ovoga kompleksa nije završio Abdurrahman III, nego je zapravo završio njegov sin Hakem II. Nakon toga, već, dakle, posle Hakema II, naslućuje se slabljenje ovoga hilafeta. I ono što je interesantno spomenuti, da su Berberi iz Afrike 1010. godine već opustošili ovaj kompleks. Dakle, pustošenje ovoga kompleksa, pohara ovoga kompleksa već se dogodila od strane, nažalost, jedne rivalske muslimanske moći, odnosno muslimanske dinastije. Oni koji poznaju povijest gradogradnje u islamu i koji znaju, na primjer, koji su veliki gradovi, koji su, pored ostaloga, čudo urbanizma u muslimanskom svijetu, znaju da je nešto prije ovih vremena na području Iraka, odnosno na području Mesopotamije, da su također abasijske halife, pored Bagdada, sagradile za vrlo kratko vrijeme jedan veliki grad, i to je također čudo gradogradnje. Samo za nekih 45 do 50 godina izrastao jedan grad koji je, po nekim historičarima, imao čak u jednom trenutku i milion stanovnika. Taj grad Samara, on je nakon vrlo kratkog vremena bio prepušten umiranju u pustinji. Slično sudbinu, makar to nije, dakle, grad koji je imao ovu namjenu, koji je imao ove dimenzije, ali sličnu sudbinu zapravo doživljava i Medinetu Zehra. Dakle, grad koji je jako mnogo koštao, koji je trebao da posluži ne samo slavi moći vladara, slavi moći emevijske dinastije, nego zapravo trebao da posluži i slavi islama i slavi muslimana uopšte u ovom dijelu svijeta. Kao centar države, Medinetu Zehra je, kao i kordopski Alkazar, uključivala i moćne službene i upravne građevine, dom vladara, dom vojske, dom civilnih službenika. Lahko možemo zamisliti proslave u ogromnoj mađli, prijeme visokih dostojanstvenika, dolaske izaslanstva iz dalekih zemalja sa desecima, a nekad i stotinama životinja, koje su nosile skupocjene poklone, vjerske praznike na toj ogromnoj površini. Sudeći po očuvanim dijelovima, Medinetu Zehra je bio krasan grad, koji i danas pruža neuobičajen prizor. Sala za prijeme, rekonstruirana sa originalnim ornamentima, i danas pruža uvid u ljepotu i ukus onih koji su osmislili i izgradili građevinski spomenik, sigurno jedan od najljepših u svojoj epohi. Taj grad će, dakle, poslije toga biti zaboravljen.
i gotovo da se o njemu uopšte neće ništa znati sve do 19. stoljeća, kraja 19. stoljeća, kada arheolozi koji se kretali ovim dijelom svijeta kada ga otkrivaju i zapravo prva iskopavanja počinju 1910. godine. Dakle, ovo što ovdje vidimo je rezultat napora arheologa koji je trajao od 910. pa evo sa, do 2017. godine, dakle preko 100 godina. Abdurrahman III. Se 945. godine sa svojim dvorom smjestio u Medinetu Zehri. Za njegovo vrijeme nisu sve građevine bile završene, kao većina sala za prijeme i harem džamije. Hišam II. Halifin sin završit će ovaj gigantski projekat. Palače, sale za prijeme i kancelarije će se međutim koristiti samo u kratkom razdoblju. Nakon podmetanja požara i pljačkanja od Berbera početkom vijeka, Medinetu Zehra ostaće samo upečatljiva ruševina. Es-Sumejsir, jedan od pjesnika, sjeća se kroz stihove tih nekadašnjih dana. Proboravih u Es-Zehri, plačući i razmišljajući i kao da žalim razasute dijelove svoje porodice. O Zehra, rekoh, vrati se opet. A ona mi odgovori: vraća li se onaj ko je umro? Nisam se suzdržao da zaplačem, da plačem na ovom mjestu. Ali, ah, šta imam od suza? Kaže se da su tragovi onih koji nestadoše narikače koje plaču za mrtvima. Zapravo, vrlo interesantna struktura ovoga grada. Zapravo, to je dakle grad bio, koji je bio urbani kozmos. On imao također trodijelnu strukturu, znate, i ta struktura je bila hijerarhijski postavljena. U prvoj zoni ovoga grada bila je, po svemu sudeći kako istraživači smatraju, bio je zapravo taj dvorac od Abdurrahmana III., odnosno od halife. I on se zvao Medinetul Mulk. I to je trebao da bude, vidite kakva je ova okolina, kako je to sve živopisno, znate, možete zamisliti kada je ovdje izrastao jedan takav dvorac, odnosno jedan takav kompleks dvoraca, kako je to sve bajkovito izgledalo, jel, gotovo čarobno. I to je dakle bio dvorac koji je namijenjen za odmor halife, za njegovu porodicu. Međutim, u donjoj zoni, odnosno u drugoj zoni, građen je taj rezidencijalni dio i oficijalni dio koji je bio zapravo i najznatniji i najveći i koji otprilike odgovara onome što smo jučer vidjeli u Alhambri, a to je tom palatinskom dijelu Alhambre. Ovdje također bilo dakle nekoliko palata, bilo je pored ostaloga, na primjer, palata vojske Darul Džund. Bila je također palata vezira i u tom dijelu zapravo odvijalo se sve što je vezano u nekom smislu za organizaciju hilafeta, za osvajanja, pa ako hoćete i tu se donosila strategija o kulturnom, ekonomskom, političkom, komunikacijskom i svakom drugom zapravo razvoju ovoga hilafeta, jel, na kojem je čelu, kao što sam rekao, bio Abdurrahman III.